završili trening jutarnji za ovaj u fitnessu sa podijeljene dvije grupe popodne, vršio pripremu također za sutrašnju utakmicu sa ekipom iz Gruzije, Vid Georgija, koji su prošlu sezonu završili na sredini tabele i zasigurno će nam ta utakmica poslužiti kao dobra reputacija i test za naredni period. Što se tiče ekipe i stanja, zaista smo zadovoljni sa atmosferom i sa radom momaka i želimo samo da nastavimo ovom ritmu.